Hvala na pitanju, dobro sam. Naziv je nove pjesme već dobro uhodanog autorskog tima. Tekst potpisuje Slavica Lončarić, glazbu Emir Kulenović, a aranžman Damir Dado Brandić, Amir Hođić Muha i Aleksandar Valenčić. Kako su došli do ideje za novu pjesmu zanimljivog naslova, rekao nam je autor glazbe Emir Kulenović. A nastala je zbog toga što se nalazimo u periodu kad je došlo do definitivnog otuđenja ljudi jednih od drugih, kad je nestalo empatije za druge i vjerojatno vam se često dogodilo da ste pitali nekog kako je, a taj vam je rekao dobro sam ili nisam dobro, a u principu niste čuli odgovor i obratno. Kroz ovu pjesmu smo zapravo htjeli reći svima da se trebamo voljeti, i to trebamo se voljeti odmah, danas, ne sutra, i svim drugim koji su nekad razmišljali o tome šta je sa mnom, da im kažem da sam dobro. Hvala na pitanju. Tako da se ne moraju previše brinuti. Autora aranžmana Aleksandra Valenčića upitali smo koliko je zanimljivo na glazbenom tržištu imati pjesma koja nije isključivo komercijalna, već ima i lijepu poruku. Umjetnost ne mora nužno biti savršena, ali ako tu umjetnost se ne uspije utkati bar malo srca, onda to nije umjetnost, to je onda čisto tehniciranje. Moram reći da je na svim pjesmama kod Emira prisutno srce i da se radi iz srca, a ovdje je srca, ovdje je toliko emocija na različite načine utkano unutra da je to teško upisati. Najbolje znaju oni koji su bili prisutni, a mislim da će se i kroz spot jako lijepo to dat nazirat, jer je zanimljiva tehnika kojom je snimano, nije ništa spektakularno, ali jako posebno dirljivo. Osim značajnih imena glazbe, u vidu su prisutni i oni najmlađi. Leon Brčić Brko od 7 godina predstavio nam je video spot za pjesmu Hvala na pitanju, dobro sam. Znači kao pokaže snimke od nas i isto kao jedan grad koji se zove Pula. Je li bilo zanimljivo raditi to? Da. Je li bilo zanimljivije glumiti u videu ili pjevati? Oba dvoja. Hoćeš li još pjevati? Da. Znači nećeš stati samo na ovom prvom videu? Pa neću nikada stati. Petogodišnji Tin Lekić Kulenović nam je objasnio što je radio u glazbenom spotu. Radim svašta. Možeš mi reći šta znači to svašta? Pa ono svašta je svašto kad radiš puno nečega. A šta su te različite stvari? Možeš mi nabrojati par stvari koje si ti u videu radio? Pa kotelio sam se po travi, pjevao sam. I ti si pjevao? Da. A šta si pjevao? Hvala na pitanju, dobro sam. A jesi li dobro? Da. Je bilo lijepo raditi taj video? Da. A kako je bilo pjevati? Dobro, isto. Duži razgovor o pjesmi Hvala na pitanju, dobro sam možete pogledati sutra u Art klubu u 19 sati.